Curica za zauvijek. Za Mariju. Ta curica u oblačnoj uvali vremena, s gležnjevima u pličaku, njiše se s vratima trava. Ribica joj skliznuše kroz dlan, kao kroz prsten. Požurila je spremiti na žaru objed crčima i mravima. I meni je dala dvije duboke žlice. Ta curica plače, što se morski konjic ne igra s njom na žalu i poslije smrti. Izvadila je sipinu kost i prskala me grudama pjeska. Ta curica je luč na suncu, stigla je za spas moje duše. Stigla je djevojčica s kojom ću sagraditi bunju na obali mora, s kojom ću se vječno igrati kamenčića, pliske i živjeti sretan.